Dragi gledatelji, pozdravljam vas s Uskršnjeg otoka. Ovdje vidimo božićnu zvijezdu koja je ovdje narasla do grma. I to je vrlo čudno jer se nalazimo na kojem otoku? Na Uskršnjem otoku. I ovdje je božićna zvijezda na Uskršnjem otoku. Ovdje također vidimo jednu kravicu, mladu kravicu iza ograde, vidite? Tu živi. Idemo dalje. Ovo je njihov suhozid, od vulkanskog kamenja napravljen suhozid. Evo njihove hiže, opala. Ovako žive ljudi na Uskršnjem otoku. Ovo je turistički centar gdje se prodaju pizdarice, suveniri, tako što. Ovdje je park i uskoro ćemo vidjeti crkvu. Evo ovako svugdje po otoku imaju ove drvene skulpture. Tako je. Imitiraju graditelje Maja. Ovdje je tržnica za ove tradicionalne suvenire. Mi ćemo prijeći tu Augustin cestu. Evo ovdje kroz park se nazire crkva. Tu vidimo da je živo sa ovom glazbom. Augustine, sa tim i pomogni mi, pričaj mi sa mnom. Da mi YouTube možda ne uzmem autorska prava u vezi ove glazbe. Moramo sad bez prekida pričati. Sad ćemo puno pričat. Evo vidi se ovdje crkva. Vrlo lijepa modernistička građevina. Da. Možda čak jedna od najzanimljivijih crkava koje sam ja vidio. Nimalo nije nalik europskim crkvama. Tako je, možemo ući malo možda u crkvu čak. Da vidite. Gledajte, jako možda nije. Samo ćemo ući pomalo u crkvu. Evo vidimo ovdje pročelje crkve. Lijepa modernistička crkva. Sagrađena je vjerojatno u 60-ima ili 70-ima. I spoja tradicionalne ornamente s Uskršnjeg otoka. Ovo je dakle čovjek ptica. Mislim da tu sad misa. Da će uskoro biti misa. Sad ćemo se mi slušati. Izićemo iz crkve, ipak tu ljudi mole. Izićemo ipak iz crkve da ne smetamo, ljudi mole. Evo ovaj bus, tipični turistički bus u Uskršnjem otoku, uvijek stvarno dosta. Vjerojatno je dovoz one velike buseve. Tu je uvijek žurka na ovom mjestu. Sad ćemo brzo se spustiti Augustine. Pričekaj da u ženu, hvala ovoj ženi što nas je pustila. Idemo sad, evo neko dolazi na skejtu. Ovdje vidimo zastavu Uskršnjeg otoka, ova bijelo-crvena zastava, pokraj zastave Čile. Da. Ovo je jedna od glavnih ulica u Hangaroi, jedinom naselju na Uskršnjem otoku. Koji broji 7000 stanovnika, bar po zadnjem popisu iz 2017. čini mi se. Još nisu objavili popise koji su ostvarili na ovogodišnjem popisu stanovništva. Još nisu objavili brojke koje su ostvarili na ovogodišnjem popisu stanovništva u Čileu. Jer ove godine, 2024. godine, se održao također popis stanovništva Čileu. Evo vidimo ove sabljarke koje mi imamo u pitarima, ali ovdje rastu svugdje. To je tipično za Južnu Ameriku, vidite sabljarke. Evo vidimo ovu suvenirnicu. Sad ćemo ići prema portu, prema luci. Ovo je zapravo klasični dućan. Tako je. Na Uskršnjem otoku, u Hangaroi. Također vidite ove aute stare, svi su pojedeni od druzine od ispod. Evo više smo vidjeli botanički vrt. Trebamo izgledati botanički vrt gusti. Da. Evo ova monstera kako je izrasla ovdje. Baš prelijepa monstera. Vidiš, ovo je puknuta ekipa jedna. Tako je, puknuta ekipa je na motoru kolega. Evo imamo tu puno kokoški, puno kokoša koji idu okolo po cijelom mjestu.
Tu je vulkanizer i automehaničar, čini se. Evo još jedan spomenik. Ovo je spomenik palim borcima. NOB-a ovdje na Uskršnjem otoku. Evo ovdje su zapravo njihove radnje. Da, Imaju sve. Imaju ovu sa... pređemo tu. potrepštinama. Radi glazbe, ubrzajmo korak Augustine. Radi glazbe. Evo kokoške tamo. Viš, evo jedan pas koji lovi auto. To je isto jedan klasik. Klasik ima puno ovih divljih pasa koji trče za konjima i autima. Također tako. ima dosta i konja i krava na otoku. Konj je baš tako češće ne susrećemo u središtu mjesta, ali čini se malo odmaknemo ima i konja. To je istina, evo ja mogu potvrditi da što govori Augustin da je istina. Ovo je nekakav kulturni centar, ovo postmoderno zdanje. Ovi zeleni krvići su škola. Tako je, tu je škola. To ćemo možda u posebnom video zapisu, idemo sad ravno do porta. Evo neki smokvar, što je ovo, neka drugo voće, nepoznato. Uvijek imam ovu balegu, konjsku balegu na putu. Hola. Gracias. On mi dao za ove plesove. Šta mi za mi nećemo? Za što je to? Ovo je njihov plan. Šta neki popis ćemo imati s tim ili što? Pa ne, samo ne. Kad opet radi. Da ne vidiš možete razne ribe. Ovo su vatrogasci na Uskršnjem otoku. Sada se približavamo, evo vidimo već luku, hangar ovaj. Da, i jedan zanimljiv jedini nogometni teren na Tako je. Jedini bar kojeg smo mi vidjeli. jedini miljama unapolje. Evo jedno je svetište, ovo dvoobrazno, bijelo sa ovim vratima. Ima dosta svetišta. Svetiš, šta? Mariji. Posvećeni kapelica zapravo. Evo tamo ove djevojčice, tu je teretana, s druge strane ovo madridska građevina. Tu imamo jednu kafeteriju koja se sad zatvara očito. Zašto se tu sve zatvara, ne razumijem. Možemo mi moći jesu u Ustini, ja se nadam da. Evo ćemo. Vidite. Evo tu je nogometno Tu ide igralište. nogomet, a odmah s druge strane su dva moja koja su I prezentirana izvan. najvjerojatnije ćemo u ovom video zapisu uskoro vidjeti i kornjače koje se tu nalaze u samoj luci. Evo tu je želja. Evo ovi pokaovi hoće da ga... Evo ga. Ovo hoće neke trikove. Hola. Evo ga, pozdravio me čovjek, a je dobro da je lijepo reagirao. Mislim, slučajno je ušao u kadar, nije da sam sad njega želio posebno snimiti da kako. Ovdje možemo vidjeti nekakav restoran. Evo opet tu pizariji se prodaju. Sad smo tu došli do same luke Hangaroja, Uskršnjeg otoka. Možemo napraviti jedan džir po... Idemo prvo tu snimiti samu luku. Augustin mislim da je to najbolje. Pazi.
Evo uvijek su tu psi lutalice. Evo možda ovdje, Augustine, da nas ovo ne pogodi rampa. Iako su jako agresivni prema autima i konjima, nisu ni najmanje agresivni prema ljudima. Evo ovdje imamo spomenik Maji. Evo Maji tu. Evo trg Hotomatua. Vrlo lijepo. Sad ću ja skočiti. Pokazati svoje vještine skakanja. Opala. I tu možemo vidjeti kornjače morske u samome portu, u samoj luci. Tu možemo malo vidjeti jednu kornjaču. I to veliku kornjaču. Prije što dođe ova hrpa ljudi. Evo je. Tu je. Ja se nadam da se vidi. Evo mislim da se vidi sad na video zapisu. Velika kornjača tu. Tamo je još jedna manja, mi da se nam teško vidjeti. Taj neće se vidjeti, ali evo vidi glava. Vidi glave ove manje. Dosta sad ovdje zapravo. Da. Da, sad se mi da se ja sam vidio ova kornjača, ova želva. Ovo je jedna vrsta želve. Da je zanimljivo da žive, za razliku od jadranskih želvi koje žive duboko, rijetko kad se nađu u kućaku. Žive ovdje u sobu, u Da. kućaku. Također vidimo ove njihove klasične ribarske brodove. Bote, tako oni zovu Kajić, bote. Evo vidimo opet ovo vulkansko stijene, ovaj suhozid. Evo vrapci. Tu zanimljivo nismo vidjeli niti jednog goluba i niti jednog galeba. Da. I sigurno tu ne žive galebovi, ali je sve prepuno vrabaca. Sad ćemo mi ići tu, po ovom vulkanskom kamenju, u nadi da ćemo možda ugledati koju drugu želvu. Dakle, ovo je luka Hangaroe. Ovo je jedina luka koju smo primijetili, ova malena luka. Dakle, da ponovimo taj podatak, Augustine, koliko stanovnika ima Hangaroa? Tako je. Ali opet mislim da ovo je relativno mala luka za toliki broj stanovnika, ali sve je jedina luka koju smo i ja i Augustin uvidjeli. I relativno smo prošli praktički cijelu obalu. Evo ovo je čarobni Pacifik. Magični Pacifik. Evo ja ću se popesti. Augustine, hoćeš ti malo primiti kameru dok se ja popnem, evo da vidim naše minutske gledateljstvo dok se ja penjem. Kao da mi je 20 godina. Evo ga, hvala Augustine. Daj mi sad, molim te.